Povjerenici za Doboj i Šamac više nisu povjerenici, već su od sada koordinatori. Radit će u saradnji sa lokalnim vlastima. To je glavni zaključak posljednje sjednice Republičkog kriznog štaba. Kad je u pitanju situacija u Doboju i situacija u Šancu, moramo da konstatujemo da su velike količine otpada već uklonjene, da smo 6 dana angažovali kamione i svu drugu potrebnu mehanizaciju koja je radila na raščišćavanju grada u smislu otklanjanja ili sklanjanja kabastog otpada i svakog drugog smeća, da smo u tu svrhu angažovali dakle, kamione i svu drugu potrebnu mehanizaciju, čak i do broja 50, 60 ili 70 takvih dakle, vozila dnevno. Krizni štab donio je odluku da od ponedjeljka lokalne vlasti u Doboju mobilišu svu raspoloživu mehanizaciju koja će da radi na uklanjanju otpada i saniranju posljedica poplava u ovom gradu. Vlada će da obezbjedi gorivo, obećala je predsjednik vlade. Također krizni štab predlaže vladi ukidanje vanrednog stanja. Republički štab za vanredne situacije na večerašnjoj 13. sjednici donio je zaključak kojim predlaže vladi Republike Srpske da donese odluku o prestanku vanredne situacije za teritoriju Republike Srpske osim za područje gradova Bijeljina i Doboj i područje opština Vukosavlje, Modriča, Šamac, Srebrenica, Kostajnica, Donji Žabar, Petrovo i Šekovići. Predsjednik vlade uvjerava kako nije upoznata sa informacijom da je u Hrvatskoj pokrenuta istraga zbog razornih poplava koje su pogodile Slavoniju i teško je naslutiti da li je slična istraga moguća u Srpskoj. Pretpostavljam da ste čuli danas da je u Hrvatskoj USKOK pokrenuo istragu u Hrvatskim vodama. Može li se u Republici Srpskoj očekivati slična istraga? Pa nisam čula, bavila sam se ovim poslovima koji su vezani za Republiku Srpsku, ali u svakom slučaju pokretanje istraga o različitim stvarima gdje postoje određene indicije da su pravljeni propusti trebalo bi da bude uobičajena i redovna stvar. O preporukama kriznog štaba vlada će da raspravlja i da ih najvjerovatnije usvoji na sjednici u ponedjeljak.